odgovarajući na dodatno pitanje, čini mi se, jednog od vaših poslanika, rekao da ovaj zakon nema ambiciju da uopšte uređuje ta pitanja. Ne uređuje. Mislite li vi da u Francuskoj, koja je pojam ljudskih prava i sloboda, ta deklaracija o pravima čovjeka i građanina iz 1789. koji uvaženi kolega Zogović pomenuo, je donešena u Francuskoj, ne negdje drugo. 1905. godine zakonom je Francuska uredila da su sve crkve izgrađene prije 1905. godine državna svoje. Mislite li da je neko uskratio vjernike u Francuskoj da koriste svoja vjerska prava, da ispovijedaju svoju vjeru zbog toga što je to upisano kao spomenik kulture na francusku državu? Ne. Naravno. Visok stepen ljudskih prava i sloboda, možda i po najviši u Europi, da ne upoređujemo. Uskraćuje li neko prava vjernicima Srpske pravoslavne crkve u hramu Svetoga Save u Beogradu da ispovijedaju svoju vjeru i pored činjenice da je hram upisan na Republiku Srbiju? Znate li na koga su upisani hramovi u Ruskoj federaciji koja je vaš ideološki uzor? Nemam ništa protiv toga, samo konstatujem tu činjenicu. Smeta li što vjernicama u Rusiji što je Ruska federacija upisana kao vlasnik crkvene imovine? Smeta li to kome? Smeta. Ruska federacija... Pa onda s njima raspravite prvo to. ...upisanu u katastar crkva. Dakle, vjernici će koristiti vjerske objekte... Oprostite, samo da vam pojasnim motiv. Dakle, država ima ustavnu obavezu da štiti kulturna dobra. Imamo i zakon o zaštiti kulturnih dobara, imamo ustav u situaciji kada je neophodno štititi kulturna dobra, moramo znati ko je obveznik te obaveze. Moramo znati ko je za to odgovoran. Država prihvata odgovornost da štiti kulturnu baštinu koja pripada svim građanima. A što se to ne zove zakon o zaštiti kulturnih dobara, a ne zaštiti... Zato što ga već imamo. Već imamo zakon o zaštiti kulturnih dobara. Što će nam onda ovo? I nijeste mi odgovorili opet, može li nevladržavnim čutra vjerskim... To sam vam odgovorio na samom početku, da ovaj zakon uopšte ne uređuje ta pitanja. To, ja vam uređuje imovinu.